Dobar večer i dobrodošli u Fokus. Što će Vijeće Županijskog suda u Zagrebu presuditi u slučaju Fimi Medije znaćemo sutra poslije 10 sati, a o tome što bi moglo biti u toj presudi, koje su posljedice ovakvog ili onakvog pravorijeka, te što je ovo suđenje donijelo Hrvatskoj, razgovaramo večeras s dekanom Fakulteta političkih znanosti Nenadom Zakošekom. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer. Davorkom Budimir, predsjednicom Transparency Internationala Hrvatska. Dobar večer i vama. Odvjetnikom Veljkom Miljevićem. Dobar večer. Dobro večer. I Draženom Rajkovićem, novinarom i publicistom, čovjekom koji se u svojoj knjizi pobliže bavio upravo nekim od ovih aktera ovog procesa i modelom upravljanja. Dobar večer, kolega Rajković. Dobar večer. Gospodine Zakošek, za početak, skoro 2 godine je javnost pratila suđenje. Znam da vjerojatno nismo svi ovdje mogli pratiti detaljno svako ročište, ali pretpostavljam da ste barem ono vijesti, lead, naslove u medijima popratili. Kakva su ukratko vaša sada razmišljanja nakon skoro 2 godine, nakon završetka postupka, evo u iščekivanju presude? Pa naravno da sam pratio i mislim da su svi trebali pratiti, jer ovo je svakako najvažnije suđenje. Ja bih rekao čak i može uz izniku može neki suđenja za ratne zločine u povijesti samostalne Hrvatske države. Prvo, svakako da smo jako mnogo toga saznali. Mislim da je Državno odvjetništvo iznijelo jako mnogo detalja i da se zapravo taj sustav izvlačenja novca kroz Fimi Mediju rekonstruiran. Drugo, što se svako ko je pratio to dojma je naravno u ponos kojem bivši premijer i dalje niječe krivnju i odbacuje sve optužbe. I treće, na kraju čini mi se pozicija HDZ-a, znači nespremnost da se suoče eventualno sa mogućnošću da su barem predsjedništvo HDZ-a i oni najbliži suradnici, naravno izvan ove grupe koja je označena kao kriminalno udruženje, znači isto snose neku odgovornost. Dakle, rekao bih, jako mnogo važnih informacija, činjenica smo saznali, ali je na neki način izostala katarza u političkom smislu, jer nema priznanja krivnje i nema zapravo neke refleksije kod HDZ-a da postoji ipak dio barem političke odgovornosti. Da, vidjet ćemo ovisno naravno o sutrašnjoj presudi što će uslijediti od sutra u javnosti pa i u stranci koju spominjete. Gospođo Budimir, ispred Transparency Internationala, slažete se, vjerujem, s ovim da je ovo možda i najznačajniji postupak te vrste, a vi se upravo time bavite u Hrvatskoj. Kao što je rekao profesor Zakošek, Transparency je zaista u ovaj puta pomno prati ovo najkompleksnije suđenje i to zbog toga što se sudi po prvi puta bivšem premijeru, bivšem predsjedniku vladajuće stranke i stranci kao pravnoj osobi. Tako da Transparency International očekuje da će presuda biti pravedna, a zapriječene kazne da će biti takve da više nikada nikom u Hrvatskoj neće pasti na pamet da budu korumpirani, jer se u konačnici korupcija ne isplati. Građani Republike Hrvatske nisu birali političare zato da neučinkovito upravljaju javnim dobrima, već da zaista budu odgovorni, da nam pomognu, da jednostavno ne ukradu budućnost građanima i našoj djeci u budućnosti. Gospodin Miljeviću, mene kao promatrača sa strane, malo nadprosječno informiranog, ali ne pravnog stručnjaka kao što ste vi, posebno je zaintegrirala ta nekakva međuigra između obrane i tužiteljstva, odnosno USKOK-a i obrane. Očito je, što bi se rekao, teško topništvo bilo na obje strane, jaki igrači. I je li vas to s profesionalne strane zaintegriralo, kako su određene situacije odrađene, dokazi, protudokazi, njekanje dokaza? Ovo što je govorio i gospodin Zakošek, kako je bivši premijer zapravo odbacio sve mogućnosti. Pa nisam ja previše bio fasciniran sa tim dijelom unutar suđenja. Mislim da se taj dio odvijao gotovo očekivano. Premijer je takva priroda, kakvu smo mi već znali i prije. Bilo je za očekivati da će on tvrdo i do zadnjeg časa nijekat tu svoju krivnju, svoju odgovornost i on je to upravo i radio. S druge strane, nije ova optužnica pala s neba. Ova optužnica, koja je daleko najvažnija, tu se ja slažem s profesorom Zakošekom, jer nije ovo jedina optužnica, ovo je jedna od 7 optužnica, do koje se došlo kroz određene druge procese koji su bili istraživani i onda se došlo do jednog značajnog imena,
na primjer vezanog uz HEP, jel? Pa nakon toga smo došli do drugog imena vezanog uz Hrvatske šume. Pa onda je bilo treće ime vezano na primjer uz MUP, jel? Onda su tu bili Nevenka Jurak i Barišić i kad su njih dvoje dali dovoljno materijala, tada se došlo do uključivanja bivšeg premijera našeg i predsjednika HDZ-a u proces. Tako da su se već prije podizanja optužnice se znalo po prilici s čime raspolaže optužba, a obrana je išla sa nijekanjem odgovornosti i išla je na to da mnogi od dokaza koji su upotrebljeni tijekom postupka, a tu se odnosi na dvije glavne grupe dokaza, jedno su iskazi suoptuženika u procesu, znači nakon dizanja optužnice su suoptuženici, i na svjedočke iskaze kao drugu važnu grupu, ali mislim da je naglasak čak bio i na ovom da su obrane suoptuženika ishođene na način da se njima stavljalo u izgled nešto bolje nego što bi inače polučili u normalnom procesu, zbog toga da bi teretili Ivu Sanadera kao prvooptuženika. Ja nisam pri tome dobio nikakav valjani argument da li je tu nešto nezakonito u tom pogledu bilo. Koliko sam ja vidio do sada, nije bilo obrazloženo da je bilo koji od tih dokaza, bilo iskazi suoptuženika, bilo iskazi svjedoka, ishođen na zakonom nedopušteni način. Da li je član 213 ZKP-a, a to se odnosi na mogućnost oprosta članu grupe, da li je član 286 ZKP-a, a to se odnosi na uskraćivanje iskaza svjedoka u određenim stvarima gdje bi on sam sebe mogao teretiti za počinjenje djela, pa onda da bi se postigla veća korist se u tom momentu zastaje i s njim se sklapa određeni sporazum. Da li su to malo preuranjena rješenja za naše tlo? Da li je to smjelo već 2008. ući u ZKP, o tom potom, ali u skladu sa takvim instrumentarijem kojim je Državno odvjetništvo raspolagalo, se došlo do materijala za optužnicu, a onda i tijekom postupka na glavnoj raspravi do presude. Dobro, ušli ste već u neke stvari koje ćemo kasnije možda malo razložiti. Ali ovo vas hoću pitati samo kratko ako možete pojasniti. Dosta ljudi s kojima sam razgovarao uoči ove sada presude kažu pa nisu dokazali put novca do kraja. Je li to presudno za slučaj? Znači, naravno, za te slučaje... Pa to pitam. Dakle, to su korupcijski slučajevi. Niko ne izdaje fakture i račune i ne potpisuje priznanice. Upravo to. To je takva vrsta procesa gdje toga u pravilu nema. A osim toga, čak ni za osnovne oblike kaznenog djela za koje se ovdje sudi, nije potrebno da mi imamo putove novca i dokazane iznose čak nije to potrebno ni za kvalificirane oblike, jer oni iznosi koji se spominju daleko nadmašuju zakonom potrebne iznose za kvalificirane oblike počinjenja djela. Znači, mogu biti dovoljni iskazi svjedoka ako sve upućuje na to da su stvarno... Naravno da da. Dobro. Gospodine Rajkoviću, vi ste se bavili u svojoj knjizi Kako Ivo Sanader pokrao Hrvatsku i ovim slučajem i mnogim drugima po kojima smo zapravo prepoznali taj model upravljanja. Posljednjih godina je sve to izašlo nekako na vidjelo. Koliko je ovaj slučaj po vama važan i koliko pokazuje cijeli model upravljanja i rukovođenja koji je godinama vladao? Naravno da je ovaj slučaj važan. On je za cijelo slučaj Fimi Medije koji će sutra biti presuda, to je najvažniji slučaj u cijeloj kući jednoj klijentelističko-korupcionaške vladavine Ive Sanadera. Dakle, on je najvažniji, sutra jako će biti važan pravorijek. Zašto mislite da je najvažniji? On je daleko najvažniji zato što je on modelski najčistiji ono što je iskonski Sanader zapravo jest. Sve ostale modele on je naslijedio i na njih se nadogradio i unapredio, ali ovo je on sam izmislio i zato je jako važno. I kad mene nešto pitate, neću vam ništa govoriti da li imam nade ili nemam nade u sutrašnje sudstvo. Ja ovdje sam novinar, predstavljam hrvatsku javnost, predstavljam sve one novinare koji su godine Sanaderova mandata pisali uzaludno i otkrivali njegove afere, ali je to sve bilo
zatvoreno na većini medija, većini mainstream medija, uključujući vašu televiziju, uključujući glavne dnevnike, dnevne novine u Hrvatskoj, uključujući najjače komercijalne televizije, o tome nisu ni zucnuli. Dakle, ja sada mogu samo reći, dolazi na ono što su moje kolege i ja cijelo vrijeme... Zašto mediji nisu, ovi mainstream mediji koje ste naveli, nisu ni zucnuli? Zato što su bili dio Sanaderove korupcionaške hobotnice. Je li to onaj dio priče da su kupovani mediji oglasima i javnih i državnih tvrtki u cijelom mehanizmu? Tako je, ali tako kad to kažete izgleda marginalno. Mediji su bili dio cijele priče. Dakle, mi govorimo o vlasti u Hrvatskoj, znamo da je ona trodioba vlasti, postoje 3 glavne grane vlasti, postoji 4. grana vlasti, to su mediji. Bez medija nema demokracije. To je Sanader izvanredno znao, on je dakle, on je utjecao, ili njegov krug ljudi je utjecao i na medije, i na politiku. Podjarmio ih je. Ne bi bila moguća njegova vladavina bez podjarmivanja medija. I zato je nama drago, novinarima, mojim kolegama s kojima pričam ovih dana, kojima je jako drago, napokon sutra će se otvoriti, razbit će se još jedan tabu. Gospodin Miljević, naravno ne možemo prejudicirati, iako, jel tako, ova presuda je napisana, neće se pisati u 8 ujutro, ali ništa mi ne možemo ni utjecati, ni ništa, to je jasno. Međutim, ipak, pojasnite nam, jer to vjerojatno zanima, od do koliko, ukoliko bude, dakle, potvrđena optužnica, presuda donesena, od do koliko može dobiti premijer bivši i koliko ostali u ovom postupku? Gledajte, to je već i napisano, to nije nekakvi misterij. Za jedno djelo, dakle za zlouporabu službenog položaja ovlaštenja je 10 godina, za ovo drugo djelo je 5 godina, predložena kazna njemu je 15 godina. Vrlo vjerojatno neće izrečena kazna biti baš 15 godina. To nije čisti zbroj, I ne smije ni biti čisti zbroj. Mi nemamo sistem kumulacije kod određivanja jedinstvene kazne za kaznena djela počinjena u stjecaju. Mi imamo takozvani sistem aspiracije ili apsorpcije, ali ne konzumacije i kumulacije. Dakle, najviša kazna koja se izrekne za najteže djelo se povećava za ovo drugo djelo, ali ne smije doseći zbroj. Prema tome, za očekivati je nešto tu oko ove prve kazne koja će biti neznatno povećana sa drugim. Za koju godinu to očekujete? Tako je. Mislim, ja mogu samo napomenuti, u onom prvom postupku prvostupanjski dobio 10 godina. Dakle, dobio je 10 godina, s time da mislim da smo malo... Svi se ovdje slažemo da je ovdje centar stvari. U ovom postupku i ovaj postupak je zaista središte djelatnosti za koju se Ivo Sanader inkriminira, za koju se optužuje. Mislim da je bila određena greška, ono što se popularno zove u tajmingu, što se išlo sa onim procesom. Ovo je najznačajniji proces, ovo je trebala biti prva presuda, ovo je strahovito bitno i za građane ove zemlje. Jasno, pojasnite nam još samo ovo. S obzirom da su neki u postupku priznali krivnju, mogu li oni biti osuđeni, a da sud odluči da nema dokaze za one koji su hijerarhijski po optužnici bili iznad? To je samo teoretski moguće. Vi imate sljedeću situaciju. Ovdje se radi o identičnom činjeničnom opisu za optuženike. Dakle, jedinstveni je činjenični opis. Sud je prilikom odlučivanja, dakle prilikom donošenja pravorijeka, prilikom presuđenja, vezan za činjenični opis djela iz optužnog akta. Sud ne može mijenjati činjenični opis iz optužnog akta. Ukoliko se trojica ljudi koji priznaju počinjenje djela, oni su priznali taj činjenični supstrat koji im se stavlja na teret. Gotovo je nemoguće iz tog činjeničnog supstrata izdvojiti nekoga koji je u toj jedinstvenoj djelatnosti. Sud bi ih mora onda sve osloboditi. Tako je. Profesor Zakošek, optužena je i stranka. Prvi put kao pravna osoba, dakle HDZ je optužen za nepripadajuću, jesam dobro rekao gospodin Miljević, nepripadajuću imovinsku korist. Nepripadajuću. Morao bi vratiti 30 milijuna ukoliko bude potvrđena, dakle, taj dio optužnice. Kako će izgledati hrvatska politička scena i budućnost HDZ-a bliska ponajprije ukoliko se to dogodi? Pa ono čemu svjedočimo je da se naravno izmijenilo vodstvo u međuvremenu temeljito i zapravo da novo vodstvo tvrdi da nema nikakve veze sa onim što se prije događalo. Međutim, evo, ja bi se tu nadovezao na ono što je kolegica Budimir rekla, a to je, dakle, mora biti jasno da ove
ova praksa i ovi postupci, znači koje su očito jednom dugom razdoblju bili na djelu, se nikako više ne smiju dogoditi. Dakle, i tu bi znači stranka morala demonstrirati zapravo uvjerljivo da da se distancira od toga, ali da ni na koji način više ne može te postupke u praksi primijeniti. I dopustite ipak jednu dimenziju koju nismo još spomenuli. Dakle, mi smo izvođenje ovog činjeničnog opisa kojim se terete svi optuženici, tiče se naravno ovog sustava Fimi Medija. Međutim, Državno odvjetništvo se nije bavilo svim načinima upotrebe tih sredstava. A ja moram reći da iz perspektive funkcioniranja izborne utakmice i dakle stranaka je ključno ono što je doduše sad ostalo na razini jedne ovako usputne primjedbe Ive Sanadera, a to je da se izbori dobivaju sa 2/3 ilegalnog novca, crnih fondova i samo 1/3 legalnih. Meni je naprosto neuvjerljivo i nevjerojatno. Mi znamo koji su to izbori. Mislim, neke nevladine udruge su upozoravale, recimo GONG je od 2007. upozorio na nerazmjer između iskazanih sredstava koje su obznanjena i vi hoćete reći što sada s tim? Dakle, moralo bi se zapravo, barem u političkom smislu, ako to nije odvjetništvo se time bavilo, dakle, morali bi se dovesti u pitanje i te prakse u izbornim kampanjama. Mi u međuvremenu imamo naravno još mnogo strože propise o financiranju izbornih kampanja. Morali bi biti jasno da je to postalo nemoguće, da se više ne može dobivati izbore novcem iz crnih fondova. Da, ali vi govorite stalno o budućnosti. Mislio sam da ćete se ipak malo zadržati u tome, s obzirom da se to dogodilo. Mogu li postojati neke konkretne posljedice sada? Jer evo, hoće se i gospođa Budimir nadovezati, tu je sad dramatičan problem. Ovo što ste vi rekli, 2007. možda ne bi ostali na vlasti na izborima da nije bilo te 2/3 ispod stola. Ja moram samo još reći da je strategija koju je stranka izabrala u ovom trenutku sa svojim odvjetnikom, a to je potpuno negiranje zapravo vlastite odgovornosti i pokušaj da se zapravo ovo prikaže kao politički proces, po meni potpuno i krivo i zapravo neuvjerljivo. A vidjet ćemo što će biti nakon presude. Gospođo Budimir, što vi kažete? Gledajte, ja bih htjela dodati da je ovo zaista kompleksno pitanje i ono otvara puno drugačijih problema, a to je pitanje funkcioniranja političkog sustava i samog stranačkog sustava. HDZ će se naći u jako velikom problemu. Znači, u 5. mjesecu su europarlamentarni izbori, krajem godine su predsjednički izbori i u situaciji biti kada ćete ostati bez jednog dijela novca, to je zaista veliki izazov o tome kako će oni uspjeti isfinancirati te kampanju, kako će financirati letke, spotove i slične stvari. Transparency smatra da svi koji sudjeluju na političkoj pozornici jednostavno moraju poštovati pravila igre, pa tako i HDZ ili bilo koja druga stranka. A što se tiče novca, ovo je pravo prilika, otvorilo se pitanje što se desi kad se koncentrira moć i novac na istom mjestu. Hrvatska treba jasno definirati transparentno financiranje političkih stranaka i mi smo prošli tjedan zamolili ili dali apel da jednostavno političke stranke trebaju financirati članovi stranaka. Znači ne mi svi građani, jer jednostavno i da se naprosto zabrani financiranje iz poduzeća i privatnih tvrtki, jer to narušava i same demokratske procese. Kolega Rajković, vi ste htjeli nešto na ovo? Mislim da je oko ovih izbornih pobjeda u prošlosti. Izvrsno politološki i sa stanovišta Transparency International. Mislim da je zanimljivo reći što javnost misli, što mi novinari naslučujemo i znamo. Dakle, što se može dogoditi. Dakle, očekujemo sutra da će, ja kao novinar imam pravo to reći, kolege imaju pravo malo više zadrške. Ja očekujem da će biti sutra osuđujuća presuda za HDZ i da će mu biti presuđeno da mora vratiti protupravno stečeno novac. On taj novac nema, automatski bi nastupili situacija bankrota za stranku, međutim ona se neće dogoditi. Zašto? Zato što postoje ljudi koji već sada stavljaju svoje na neki način oklade na buduću pobjedu te stranke i spremni su uložiti u tu stranku da ona se oporavi kako bi sutra pobjedila i oni ponovo kao što su to nekad radili da bi ponovo mogli izvlačiti iz toga svoje osobne koristi. Postoji čovjek vezan uz INA-u koji je bio jako blizak INA-i, jako blizak Mađarima, koji već Mađarima tumači da se ne brinu, da se strpe još neko vrijeme oko pregovora, oko upravljačkih prava INA-e, da će biti sve u redu.
ako dođe do promjene vlasti. Zar ne vjerujete da taj čovjek koji inače dobio jako veliku otpremninu kad je napuštao mjesto u INA-i nije spreman uložiti nešto u tu stranku? I ja sam spreman uložiti tu stranku, imam pravo reći kao novinar koji nisam stranački opredjeljen i nikad nisam za tu stranku glasao. Ali bio bi spreman pomoći da se jedna jaka stranka desnice obnovi, pomogne, kad bi ona pozvala široko javnost da uplati svak po 100 kuna za tih 30 milijuna, da se obnovi ta stranka i da nikad neće to više činiti. Međutim, ako njezin predsjednik nije rekao neki dan na poziv da se svi bace, njihovi protivnici politički, u kevinu jamu, ako tog čovjeka nije prozvao da napusti dvoranu i da će dobiti ispisnicu iz te stranke, čini se da ta stranka još nije doživjela katarzu koju je treba. Dobro. Gospodine Zakošik, samo kratko ovo. Ako slučajno Sanader i pojedinci budu proglašeni krivima, a možda stranka ne, je li, ne može gospodin, ne može, moraju svi biti. Po sadašnjoj koncepciji zakona, profesor Zakošek i ja smo bili pred jedno 6 mjeseci, godinu dana tu tematski baš kod Togonala na radiju. Bila je baš ta tema razgovora. Mi smo se opredijelili za jedan koncept zakona o odgovornosti pravnih osoba za počinjena kaznena djela. U zakonu o odgovornosti, neću biti dug, vrlo kratak, u zakonu o odgovornosti pravnih osoba za kaznena djela postoji član 3 stavak 1 i postoji član 5 stavak 1. U njima piše expressis verbis, izrijekom piše ukoliko je odgovorna osoba kriva, pravna osoba je odgovorna. Zdravo, gotova priča. Dobro. A to onda povlači za sobom obavezu oduzimanja imovine. Da, onda je sve jasno. Mislim, prema drugom zakonu koji imamo od 2011. Dobro, godine. povlačimo ovo pitanje, nešto ste htjeli ipak napomenuti, gospodin Zakošik. Imajmo na umu sljedeće. HDZ je stranka koja po vlastitim navodima ima preko 200.000 članova. Ja vjerujem da je to točno. Mislim, drugo je pitanje kako se zapravo plaćaju članarine, da li se vodi točna evidencija. Znači, neka svako plati 150 kuna od tih članova i oni bi imali Dakle, to je... Dakle, ja samo želim reći da to je ono, ali gledajte, a uz to imate, dakle, tisuće ljudi koji su zapravo na položajima koje ovisi o opstanku te stranke. Dakle, uopće ne dvojim da ono što je, dakle, o čemu mi moramo razgovarati, dakle, kazna neće ugroziti opstanak te stranke, ali politički gledano... Politički neće biti neke štete značajne i njihov rejting niti na sljedećim izborima neće doživjeti ozbiljniji. Dakle, ja mislim da konačnu presudu moraju hrvatski birači donijeti, a drugo je pitanje stranačkog članstva i onih koji žive od stranke. Znači, ja mislim da svi koji izlaze na izbore će morati na koncu, na temelju i ovih utvrđenih činjenica i sutrašnje presude, donijeti odluku, a to znači i ocijeniti ponašanje sadašnjeg vodstva u odnosu na te optužbe i na tu praksu koja je postojala. Ja mislim da će sljedeći izbori to pokazati. Dakle, u kojoj mjeri... I prije čekat ćemo ove, jako smo znatiželjni kako će biti ovisno o ovoj presudi sutra, rezultati krodemoskopa nakon ovoga što će biti. Ali mislim da bi samo sadašnje stranačko vodstvo trebalo na jedan drugi način istupiti i jasno se odrediti prema tim... Sigurno je da je izazovno i za njih. Mislim, a ne ovu strategiju izabrati, optuživati sud da postupa kao komunistički sud. To je, ja sam se stvarno iznenadio, moram priznati. Samo još kratko, gospodine Miljević, sad je HDZ onda zatražio od Sanadera i suoptuženika 50 milijuna kuna, ili tako, reputacijske i materijalne štete. Kako vam se čini taj zahtjev? To je kao to je neko protuoružje u ovom nadmetanju. Da budem blag u odgovoru, da se poslužim eufemizmom, to je u najmanju ruku neuobičajen zahtjev, a bit ću ipak srednji u kvalifikaciji, pa ću reći za takav zahtjev nikakvog pravnog temelja nema. Zašto? Znači, jedna optužena osoba, jer ovdje je HDZ su optuženi u ovom procesu po ovoj optužnici. Jedna su optužena osoba traži od drugih suoptuženih osoba... To bi moglo onda svako u nekom postupku za zločinačku organizaciju traži da ga ovaj drugi zapravo oštetio. Ali to je onda već pitanje odbacivanja takve tužbe i takvog zahtjeva, a ne ulaženja uopće u meritum, jer to se ne tiče uopće osnovanosti. Tu nikakvog pravnog temelja za to nema. Gospodine Rajkoviću, mi smo čuli, gotovo banalno to zvuči, da su ti novci putovali u torbi gospodina Barišića, pa je on to nosio do stana. To ovako djeluje dosta prizemno, ali je li to zaista ne samo u tom slučaju tako funkcioniralo
ovi uplate novce po nečijem nalogu političkom, onda on digne gospodin Barišić, koji očito nije imao primarnu funkciju šefa carine, nego ovu, i onda se novci po Hrvatskoj raznosili u torbama. Koliko vam je poznato, famozni sastanak u Banskim dvorima održao se 4. travnja 2007. godine. Dakle, Ivo Sanader je pobjedio na izborima krajem 2003. i do tada je bio više od 4 godine na vlasti. Jel vi mislite da on do tada nije izvlačio novac? Koja je druga agencija u to vrijeme popunjavala rupu dok nije došla Fimi Media? To su bile agencije pod direktnim nadzorom Ratka Mačeka, njegova spin doktora. Ja vam ovo govorim kao uvod jer ima jedna urbana legenda. Jednom času su se njih dva razišla. Mi danas vidimo da je Ratko Maček na optuženičkoj klupi za Fimi Mediju. Fimi Medija njemu bila konkurencija. Ona njemu nije bila uopće potrebna. On imao agencije preko kojih je on radio i on je to kupio i distribuirao novac. Kad se pojavila Fimi Medija, to je bio prekid njegova biznisa. Uzgred, zašto su se razišli? Navodno je on bio kurir i nosio nekakve kofere o kojima vi pričate sa određenom sadržinom i nije stigla određena količina sadržine na kraj njegovog odredišta. Evo, zato su se oni... To kruži urbana legenda, to su mi rekli novinari iz Varaždinskog kraja, dakle, koji su jako dobro upućeni o čemu se radi. I mi danas imamo Ratka Mačeka, koji će vrlo vjerojatno sutra neće biti jako puno ni kažen. Međutim, ovaj drugi dio za koji je on izravno odgovoran, dakle, a mi znamo koje su to agencije, među prvima to je agencija koja se zove Masol, koja je to radila od 2003. do 2007. godine i koja je imala, by the way, usput budi rečeno, 95 milijuna prometa u te 4 godine, što je samo pola prometa što je imala Fimi Media u sljedeće 4 godine. Da, i on je naravno negirao, to moram reći. Apsolutno negira da nema veze sa firmom. Koja ima njegove... Sa Masolom, da on je negirao i sa Masolom. Da nema veze, a ima njegov inicijale. Što je sasvim u redu. Ovo je vrlo značajan... To nije njegov posao, to je posao istražnih organa. Da, razumio sam. Dakle, zanimljivo je da ste spomenuli ovaj sastanak i ima jedna činjenica vrlo važna. Tamo je bilo 15 direktora ili rukovoditelja javnih državnih tvrtki. Radio sam analizu, samo jedan je još ostao u fotelji, kako bi se to reklo. Ipak, neki su završili u nekim drugim postupcima. Ipak se stvar raščistila velikim dijelom nakon odlaska Ive Sanadera. Mene zanima druga činjenica. Ako pogledamo profesionalne biografije, njih 19, zapravo bilo ih je 15, trebalo je doći još 5 koji nisu došli, međutim sutradan i preksutra svi su se izredali u carini kod gospodina Barišića, jedan samo nije došao, nisam još saznao koji je on je. Dakle, 19 ljudi je sutra i preksutra prodefiliralo kroz ured gospodina Barišića gdje je čekala i gospođa Jurak, gdje su je prvi put upoznali. Uvidom njihove profesionalne biografije, nijedan od njih ne bi možda mogao biti ni portir u tih firmama. To je problem. To je problem. Dakle, to su ljudi bez ikakve stručne, profesionalne, bilo kakve druge kvalifikacije da bi obavljali tako odgovoran posao u javnim poduzećima koji obrću stotine milijuna i milijarde kuna. Dakle, od takvih ljudi koji su došli na to mjesto zahvaljujući političkoj protekciji, pa naravno da ćete očekivati da će morati vratiti takvu uslugu. Gospođo Budimir. Ja bih tu htjela nadodati jednu drugu stvar, a to je pitanje te unutarstranačke demokracije i to zašto uopće postoje političke stranke u Hrvatskoj kad su sve te stranke, ne mogu reći duboko hijerarhizirane, znači jednostavno dolazi se na vlast zato da bi se zbrinjavali politički poslušnici, jednostavno da bi se kupovali glasovi koji postoje. Naime, u tim visoko hijerarhiziranim strankama gdje je predsjednik stranke onaj vrh piramide, napredovanje je moguće samo ako ste disciplinirani, poslušni i ako imate strah. Većina političara u svom napredovanju ima strah i to strah od onih koji su direktno nadređeni njima, ali i od strah od onih koji bi ih eventualno mogli ugroziti. Znači u onom trenutku to se pokazuje se ta prezidencijalizacija stranaka u statutarnim ovlastima koji su kroz ovih 20 godina rasli na račun predsjednika stranke. Vi ako se zamjerite predsjedniku, pa vi spadate iz političke utakmice u bilo kojem obliku. Jasno, vi hoćete reći da su praktički oni bili i unovačeni zato što su bili takvi i zapravo se i očekivalo da će onda raditi ovakve stvari za koje ćemo sutra dobiti presudu. Evo jedna rečenica samo, dakle, evo, znači govorimo i o političkim implikacijama sutrašnje presude. Jedna je, rekao sam, pitanje izbornih kampanja koje su ilegalno financirane. Druga je doista pitanje ustrojstva hrvatskih stranaka, prije svega HDZ-a.
recimo da stvarno nitko od ovih ostalih članova predsjedništva nije ništa znao. Onda si moramo postaviti političko pitanje kakva je to demokracija i kakve su to stranke u kojima je doista bilo moguće da, znači, predsjednik stranke vlada kao apsolutni vladar. Naravno, ja doista mislim da nije riječ o tome, da oni nisu bili možda uvučeni u taj sustav, ali su znali u najmanju ruku da su, recimo, ti troškovi izbornih kampanja bili... Dakle, oni su naprosto, da tako kažem, svrhovito okretali glavu u stranu. Ali, dakle, drugo pitanje koje će trebati kao moguću konsekvenciju ove sutrašnje presude postaviti je možemo li utjecati na to ustrojstvo stranaka, da se više ne može ponoviti to, dakle, da svi ovi koji ovise o predsjedniku stranke na taj način mogu biti ovisni o njemu i da ne mogu spriječiti njegove zloupotrebe. A i liberaliziraju ti odnosi u hijerarhiji. Mi ne vidimo da su, današnje stranke iole demokratičnije nego što je, dakle, bio HDZ za vrijeme Sanadera. Jasno. Da se vratimo, malo smo skrenuli, pa bi se vratio sa gospodinom Rajkovićem na razotkrivanje afere. To je sve počelo u siječnju 2010. Tada je jedan od čelnika Croatia osiguranja, Damir Mihanović, koji je bio sudionik tog sastanka o kojem smo govorili, navodno porazgovarao sa glavnim državnim odvjetnikom, gospodinom Bajićem, i onda je dao intervju za HTV i tad se prvi put počela zapravo kotrljati ta priča. Potom je gospođa Jurak dala isto tako jedan ekskluzivni intervju novinaru HTV-a u kojoj je sve negirala. Što se dogodilo da je kasnije zapravo priznala krivnju zajedno i sa gospodinom Barišićem i tako dalje? Podsjetite nas malo na taj početak cijele priče. Pa, mislim da su događaje o kojima govorite već dogodili se kad je sve bilo jasno i kad se klupko počelo odmotavati. A od kuda se počelo odmotavati? Naime, novinarka Jasna Babić već je u 8. mjesecu 2009. napisala da postoji firma bliske osobe gospodina Barišića koja reketira javne firme. Dakle, novinari su... Dakle, to je bilo mjesec dana nakon što je premijer Sanader dao ostavku. Nitko se nije zapitao o kojoj firmi riječ. Vi morate kalendarski vidjeti da su se dogodila dva značajna događaja u tog momenta do ovog momenta gospodina Mihanovića. Broj 1, 3. siječnja je pokušao unutarstranački puč Ivo Sanader protiv Jadranke Kosor i time je od nje stvorio neprijateljicu i ona je morala zbog političkog samoodržanja, to je bilo sasvim jasno, da je telefon na liniji Jadranka Kosor, gospodin Mladen Bajić bio užaren tih dana. Imate drugu činjenicu da je tih dana upravo, dakle, istekao je 5-godišnji mandat gospodina Stipe Mesića, održani su predsjednički izbori, na Pantovčak je došao drugi predsjednik iz druge političke opcije. Bio je to i Stipe Mesić, ali na neki način on je našao nekakav modus vivendi funkcioniranja sa HDZ-om. Dakle, došao je čovjek, predsjednik iz kojeg je kandidirao SDP, premijerka se našla ugrožena, direktno je otvorila prostor manevarski, da tako kažemo, gospodinu Mladenu Bajiću. Ovo su bile, o čemu vi pričate, samo tehnikalije. Ja se sad samo pitam zašto to prije se nije dogodilo. Odgovor je jasan. Taj odgovor je rečen, njega izrekao premijer Milanović kad je 2010. Govorio na reizboru gospodina Bajića da on očekuje od glavnog državnog odvjetnika da zakukurijeće i kad mu glava može završiti u loncu. Dakle, gospodin Bajić je cijelo vrijeme pazio da prerano ne zakukurijeće. Ali to je bio oportuni moment kad se on raskrilio i pokazao svu raskoš svog pravnog talenta. Ja mu i na tome čestitam. Hoćete reagirati na ovo, gospodin Miljević? Jer se slažete s ovim optužbama, odnosno tvrdnjama, nisu optužbe, nego zapravo slaganje tog mozaika? Bitni datumi apsolutno su se odvijali ovako kao što je to i gospodin Rajković rekao, a ja bi to samo pravnički malo još dogradio, da su se poklopila dva datuma. Koincidiralo je nešto strahovito značajno. U prosincu 2008. negdje za 15.12. donijet je, naime na Saboru je izglasan novi ZKP, novi zakon o kaznenom postupku. U saborskoj diskusiji toga dana saborski zastupnik SDP-a, današnji predsjednik Republike Ivo Josipović, je rekao da je taj tekst koji su tog dana izglasali u Saboru dobar nacrt, ali ništa preko toga. 20 dana iza toga je ministar pravosuđa, isto profesor pravnog fakulteta Ivan Šimonović, rekao da taj zakon nikad nije smio ugledati svjetlo dana.
To vam govorim. Dakle, čovjek koji je bio šef katedre za procesno pravo, kazneno procesno pravo Pravnog fakulteta Ivo Josipović, čovjek šef katedre teorije države i prava Pravnog fakulteta Ivan Šimonović, kažu da takav zakon u takvom tekstu nije smio izaći. Očito je bio potreban. I sada, 1.7. stupa na snagu upravo najvažniji dio tog zakona, naime zakon stupa na snagu u odnosu na nešto što je daleko najvažnije, a to je borba protiv korupcije i organiziranog kriminaliteta. Znači, za uskočka kaznena djela 1.7. stupa ZKP na snagu, koji daje neslučajne ovlasti, do tada nepoznate na ovim prostorima. 150 godina smo imali drugi tip ZKP-a, drugi tip kaznenog postupka. I tog datuma odlazi Sanader. I naravno da je onda poslije apsolutno uslijedio što smo čuli. Gospodine Zakošek, spominjali ste odgovornost u predsjedništvu stranke drugih ljudi. A je li moguće da čelni ljudi policije, obavještajnih službi, pa spominjali smo i predsjednika, bivšeg predsjednika države koji dobija ta obavještajna izvješća na stol, ništa nisu znali ili su znali, čekalo se da se dogodi možda ovo što je gospodin Miljević rekao sa ZKP-om? Pa mislim, mi ne možemo znati, nije uvjerljivo. Dakle, u najmanju ruku morali su biti sumnjičavi prema nizu indicija koje su postojale. Dakle, ja ne mogu... Ja opet podsjećam, dakle, u izbornim kampanjama je bilo evidentno da HDZ recimo raspolaže sa nekoliko puta većim fondom za, dakle, oglase od ostalih stranaka. Tad, mislim, ljudi su okretali glavu u stranu. Dakle, ne samo u stranci, nego i drugi koji su mogli inicirati neko preispitivanje toga. I evo, dopustite da samo kažem, mislim, tu nam nedostaje zapravo još uvijek jedan instrument, jer stranke su sad obvezne detaljno izvijestiti o svojim troškovima za vrijeme izbornih kampanja, ali mi nemamo tijelo koje provjerava istinitost tih navoda, uvjerljivost koje bi stavilo, dakle, u omjer broj oglasa koji bi na neki način... A Državno odvjetništvo se nije za taj aspekt koji bi vodilo tu zapravo gospodarsku ekonomsku statistiku, recimo, ili to tako jednostavno? Tako je, da, mislim, može se, to se vrlo lako može napraviti. Vodio je GONG. Ne, GONG radi to naravno na jedan građanski način. Od strane države, gospođo Budimir, mislite da je to moguće realizirati i da bi to pomoglo? Ovo je prava prilika da se može otvori još jedno pitanje, a to je šta je sa onim priljevima za stranke koje nisu novčane. Pogledajte vi kad krene predizborna kampanja, pa ko plaća razglase, ko plaća domjenke, ko plaća nastupe pjevača. Plate oglase i to se ne zavode nigdje. To su one 2/3. Oglasi se i ne plate često. Ili plati neko drugi, to je jako važno pitanje. Mora biti tok novca, može biti i drugih usluga. I to je ono što je netransparentno i što se nigdje ne evidentira. Taj dio je neevidentiran i to su veliki problem. Kolega Rajković, mislite li da je neko od sudionika ove afere za koju sutra čekamo presudu izbjegao procesuiranje? Spominjalo se primjerice, evo ja ću reći gospodina Jarnjaka, koji je na poziciji koju je imao u stranci, vjerojatno glavni tajnik. Apsolutno. Možda još neko? Pa, mislim da sa glavnim tajnikom stranke koji je bio čelnik operative te stranke, dakle, kojim su i gospodin Barišić i gospodin Maček dolazili i savjetovali se, sigurno nije znao ni jedan detalj te kampanje koje je preko njegovih ruku koje je on organizirao. Pričamo o kampanji 2007. za parlamentarne izbore koja je pobjeđena sa jedva 1% glasova u koju ih je, kao što je gospodin Zakošek rekao, utučeno nekoliko puta više novaca nego svi ostali protivnici zajedno. Najtješnja pobjeda, koliko ja znam. Ja mislim već 2005. na predsjedničkim izborima Jadranka Kosor također je to bilo već vidljivo. Pa znamo, to je novac iz afere Kamione, vidite kako završava afera Kamione, da je poneštena prvostupanjska presuda. Vi ste spomenuli na početku, kolega Rajković, i medije, novinare. Mislite li da bi se, postoje li indicije da bi se mogli da su se trebali možda i neki mediji, novinari, odnosno urednici iz njih naći u cijelom toj hobotnici, pa i na optuženičkoj klupi? Pa dobro, ne izravno. Mislim da ne izravno, jer novinare... Nego pitanje moralno bi... Novinare nije plaćao Sanader, moramo biti jasno. Novinare plaćaju njihovi vlasnici. Vlasnici novina imaju druge interese nego što je to nego što je branjenje javne uloge medija. Javna uloga medija je da bude pas čuvar demokracije. To mediji u vrijeme Ive Sanadera nisu bili. Za vašu kuću to razumijemo, jer je predsjednik vlade
praktično osnivač vaše kuće imenuje čelne ljude i zato ima amnestira autoritet, HRT. ima sredstva prisile na koje može te ljude na neki način kazniti i druge stvari pozvati na odgovornost. Međutim, koincidira što su glavni privatni mediji, dakle mediji koji su trebali čuvati svoje kuće, oni su bili totalno slizani sa Sanaderom. U tim izdanjima nije se mogao pojaviti nijedna afera protiv Sanadera. Što više, kad bi se pojavila, glavni urednici tih medija bili su smijenjeni. 10 urednika glavnih u vrijeme Ive Sanadera u privatnim medijima je smijenjeno. U svim važnim medijima. Pri čemu je nekoliko medija promijenilo ruke iz njemu nepočudnih u njemu počudne vlasnike. Tako da vidimo da je to bila jedna snažna operacija koja nije bila sporedna. Da su bili vrlo bitni. Da. Oni su bili jako važni, oni su držali javnost u neznanju. Gospodine Zakošek, mislite li da osim moralne odgovornosti postoji neka druga kad su mediji u pitanju? Ja mislim da možda ne bi trebalo ostati samo na ovoj sutrašnjoj presudi, možda bi ipak i Državno odvjetništvo trebalo istražiti neke od tih transakcija. I evo, htio sam upravo reći da je ta dimenzija, dakle, s bliskosti Ive Sanadera sa medijima, ono što je također politički bilo izuzetno štetno. Dakle, sasvim sigurno postoji i moralna i politička na neki način krivnja mnogih aktera, dakle, vlasnika ili možda i urednika i pojedinih novinara i ja predlažem naprosto da se nastave istraga, da se vidi ima li tu elemenata kaznene odgovornosti. Brine li vas, gospodine Zakošek, što mi sada slušamo o ovim događajima iz prošlog desetljeća, a neko je spomenuo već tijekom emisije, a ne slušamo recimo onome što se događalo desetljeće prije, pa možda još prije, unatrag 20-30 godina, nekim pojavama koje su postojale i tada u politici, vrlo slične, samo spominjale su druge tvrtke, druge agencije, drugi ljudi, drugi poslovi, privatizacija, kupovina oružja i tako dalje. Ispada da je Ivo Sanader jedini ratni profiter u zemlji. Po presudi. Da, mislim, naravno, brine me, jer dakle, izvorni grijeh, istočni grijeh Hrvatske, a to su, dakle, čitav niz prijestupa koji su dogodili za vrijeme privatizacije, nije nikad do kraja istražen i mi zapravo nemamo tu. Međutim, bojim se da će biti jako teško to sada nadoknaditi. Na neki način, evo, Hrvatska je doživjela 2 puta velike cenzure koje se točno sa desetljećima podudaraju, znači 3. siječnja 2000. i sada opet na neki način nije baš točno, ali evo isto zapravo možemo reći nakon ovog 3. siječanjskog pokušaja udara Sanadera, opet je to bilo 2010. U siječnju pokrenula se ova čitava akcija protiv Sanadera i teško je sada, mi se bavimo ovim prethodnim razdobljem, a zapravo je jako teško ići u ono još ranije razdoblje, međutim načelno nema razloga da se i to ne pokuša istražiti. Da čujemo gospodina Miljevića, postoje li pravne zapreke da se... Više ne. Ne postoje pravne zapreke. Zastara sam mislio, naravno. Postojale su. Većina tih kaznenih dijela prema propisima o zastari je nažalost ušla u zastaru kako s obzirom na vrijeme počinjenja, tako su i ulazile u zastaru. Ali je ta zapreka otklonjena. Prvo je donijeta jedna ustavna odluka kojom ta vrsta kaznenih dijela ne podliježe zastari. Nakon toga smo dobili specijalni, posebni zakon o nezastarijevanju kaznenih dijela počinjenih u pretvorbi i privatizaciji i za vrijeme ratnog stanja neposredne ratne ugroženosti. Dakle, sva ta dijela koja su u to vrijeme počinjena, apsolutno je omogućeno suđenje. Nema negativnih procesnih pretpostavki, dakle nema zapreka, samo je faktički to danas zaista vrlo teško provesti. Rekonstruirati zapravo. Rekonstruirati. Sve vam, vi neke stvari morate friško suditi, brzo se sudi za neke stvari, ali postoje neke velike stvari, neke velike afere koje, ja mislim, bi se još uvijek koje su još žive. Kolega Rajković se htio uključiti, možda zna za nešto od toga. To je razdoblje, zapravo neki su ginuli, neki su gladovali u vrijeme rata, a neki su postajali jako bogati. To bi za zdravlje nacije bilo možda jako dobro i čak i više nego ovaj postupak koji čekamo sutra pravo. Meni je malo neugodno jer ispada da se nešto samo reklamira, međutim, osim knjige o Sanaderu, moja druga knjiga, ujedno moj magistarski rad na Ekonomskom fakultetu, zove se Cijena rata i upravo sam se bavio tim periodom, neuralgičnim periodom hrvatske povijesti. U toj knjizi ja sam katalogizirao sve glavne afere
identificirao sam sve zbirke podataka koje postoje, ali ne u državnim arhivama, nego u privatnim zbirkama, ali zna se gdje su. Imamo glavnog čovjeka koji je nedavno pušten iz zatvora, osuđen za djelo za koje vrlo teško je bilo dokazati da je to doista učinio, a to je general Zagorec za one famozne dijamante koji su vidjeli dragulje kojih je nekoliko ljudi navodno vidjelo, masa njih nije vidjelo, međutim preko ruku tog čovjeka prošlo je najmanje 2 milijarde dolara kupnje oružja. Ferdinand Jukić je umro, ali imamo Vladimira Zagorca koji je u kanaliziranom momentu od 1.1.1993. do 3. siječnja 2000. to radio. Imamo 2 prije toga kaotične godine rata gdje ima dosta ljudi, gdje je bio jedan od njih Jukić. Dakle, nikakav problem nije da se to rekonstruira ako ima dobre volje. Imamo jedan neugodan događaj, baš smo ga komentirali pred emisiju, gospodin Lazo Pajić, koji je zamjenik državnog odvjetnika bio zadužen upravo za taj slučaj, koji je vrlo vrijedno, tragom novca je išao, čovjek je odradio, ja mislim, rekao bih, negdje 6/10 posla. Išao prema 7/10, kontaktirao je 15 država u kojima su završavali ti tajni računi, dobar dio odgovora je dobio, međutim, nakon što je čovjek umro u javnosti, ja ne znam, možda gospodin Miljević kao pravnik to nešto zna, nakon što je on umro više u javnosti se ne zna ni jedna zrnce činjenica o toj njegovoj istrazi. Imamo sad promjenu na čelu državnog odvjetništva, pa ćemo vidjeti hoće li biti ovo. Gospođo Budimir, vi ste htjeli nešto o tome reći, ali ja bih vas još dodatno pitao, vidjeli se, da idemo polako prema kraju, vidjeli se u Hrvatskoj po vama neka promjena nakon svega ovoga, ipak što se događaju ovakvi procesi, Transparency i mjeri na neki način Gledajte, promjene se vide i oni nama trebaju i one su potrebne i dobro da ova presuda baš bude sad u ovom trenutku, jer ja mislim da je sazrio trenutak i hrvatskih građana i cjelokupne javnosti i političke da se korupcija ne može tolerirati. To što se nešto ukralo prije 20 godina ne znači da se ne može istražiti. Rat je zaista bio veliki problem u Hrvatskoj i problem je osim toga što se političke elite nisu istraživali. Znači ljudi koji su obnašali dužnosti, vi u prvih 10 godina imate jako malo istraživanja, a još manje imate istraživanja što je neposredno prethodilo stvaranju nove Hrvatske države. Po indeksu percepcije korupcije Hrvatska raste, ali to nije dovoljno. Nama trebaju, to što postoje zakoni. I to nama nije dovoljno. Nama trebaju pošteni zakoni koji će vrijediti jednako za sve i od kojih niko neće biti izuzet. Gospodine Zakošek, jedna stvar mi je pala na pamet dok sam pripremao ovu emisiju. Ponekad sam čuo od ljudi, ne znam jeste vi čuli kada to kaže, neka me i krade, ali da je moj, više da me ne kradu stranci, tuđini. Jel mislite da se ipak malo tu miješa i mijenja zapravo shvaćanje nekih stvari, da je dobro da ljudi imaju, da narod ima svoju državu, ali da je jako bitno da paze koga biraju, kako biraju i na što se koncentriraju kada zaokružuju? Mislim, ovaj iskaz koji ste spomenuli, ja sam isto ili pročitao ili čuo takve komentare, međutim, to je u osnovu jedan manipulativan način razmišljanja. To je upravo ono što su, evo, i Sanader i drugi koji su bili dio ovih naših koji su, ajde recimo, prisvajali ta sredstva, imali kao argument za to da mogu taj sustav održavati. Dakle, mi moramo, i tu bih upozorio zapravo na 4. političku dimenziju, mi moramo biti svjesni da su političke institucije u Hrvatskoj kod građana imaju vrlo slabu uvjerljivost, vrlo nisku razinu povjerenja, a nije ni čudno. Dakle, sa svim mojim repovima, sa svim neistraženim aferama, sa činjenicom da građani percipiraju da politička moć služi zapravo kao primarno sredstvo stjecanja i materijalnog bogatstva za one koji obnašaju dužnosti, to se neće promijeniti. Prema tome, ja se slažem s time da smo napravili veliki napredak. Mi smo morali čitav niz postupaka i procedura i više transparentnosti usvojiti tijekom pristupanja Europskoj uniji, ali smo još uvijek daleko od toga i konačno vidimo da i mnoge članice Europske unije nemaju baš naročito čistu i transparentnu politiku. Dakle, daleko smo od toga da građani opet mogu imati povjerenja u političare. I mislim da bismo to trebali prepoznati kao veliki problem, a nažalost jedan od odgovora na nezadovoljstvo jest onda pokušaj da se nekim populističkim lozinkama privuče birače, pa i to, evo, recimo stvaranje nekakvog nepovjerenja prema stranom kapitalu. Ne, ja mislim da je riječ prije svega o tome da li neki investitor radi legalno
ili ne, da li on u konačnici koristi Hrvatskoj ili ne, a nije važno da li je domaći ili je strani. Gospodin Miljević, samo da se vratimo malo sutra na presudu. Dosta su ljudi uznemireni bili jednom presudom bivšem ministru poljoprivrede, pa očekujete li vi neku kaznu na razini rada za opće dobro u ovom postupku ili pošto se digla tako jedna buka u javnosti nakon toga, mislite da se sud neće više opredijeliti za tako što? Čak su najavljene izmjene, jel tako, u postupku su da se to zapravo katalogizira. Prvo ću vas preplašiti pa ću reći da je u ovom novom KZ-u, novom kaznenom zakonu iz 2011. koji je stupio na snagu 1.1.2013. naročito istaknuta ta kaznena sankcija i naročito se ide za što češćom i širom primjenom rada za opće dobro. Ali ministar je sad najavio... To teoretski. A sada, kako i zašto je došlo do izricanja takve kaznene sankcije tom bivšem ministru poljoprivrede, bilo bi dobro da pitate nekoga iz državnog odvjetništva. Očito je čovjek bio koristan u njihovoj djelatnosti, bio je kooperativan. Ali ovdje, s obzirom na značaj procesa, s obzirom na težinu optužbe, takvu vrstu kaznene sankcije ja ne očekujem. A mislim da ju ne očekuje niko normalan. Bila bi pogrešna poruka građanima. Apsolutno pogrešna. Nisam htio ići dalje u taj kriminološki aspekt. Dobro, idemo polako kraju. Kolega Rajković, kratko da podsjetimo samo, u tijeku je suđenje za aferu Planinska, a čekamo još i 2 optužnice po 2 slučaja u HEP-u. To je također dio cijelog tog paketa u kojem je bivši premijer glavna osoba. Pa, znate što? Mislim, evo sutra je bit će prvostupanjska presuda u važnom slučaju, ovo što ste rekli, još u cijevi se vrte još neke presude. Međutim, mi moramo se pomalo odmaknuti od tog Ive Sanadera, on je za nas prošlost. Dakle, ovog časa on nas samo zanima onoliko koliko ćemo mi od svih tih slučajeva i njegove ere izvući pouka za budućnost. Da li smo mi reformirali ovu zemlju dovoljno jako i duboko da se to više ne ponovi? Možete li vi ponuditi odgovor? Nažalost, ja mislim ne. Ja sam ponudio odgovor u završnom poglavlju svoje knjige. Jer sam imao san. Ja sam imao san 2 mjeseca prije izbora da će se dogoditi strašno puno. Nažalost, kao i brojni građani, ja sam strašno razočaran. Dakle, govorite o posljednjim parlamentarnim izborima, ja sam dobro razumio. Govorimo o 12. tako. Kraj 11. Knjiga je izašla 2 mjeseca prije tih izbora. Imao sam san, na 5 stranica sam opisao šta bi trebalo činiti. Gdje se vidi da nije došlo do tih promjena? Ponajprije, evo, državna poduzeća. Najprije državna poduzeća, dakle, način regrutiranja ljudi je ostao isti. To su ljudi koji, sinovi žena, koji su najbolje prijateljice majki naših dužnosnika s kojima piju kavu i oni te sinove bez problema torpediraju u vrh menadžerskog života ove Hrvatske, da ljudi nisu pojeli dovoljno kila kruha u životu. Gospođo Budimir, evo vama završna riječ, a ja bih ovako postavio pitanje. Možemo biti skeptični i sa ovim što je rekao gospodin Rajković, a i sa nedavnim krajem Maškara u Omišu, gdje je za krnju spaljen lokalni novinar. Nisam pratio rad kolege Vinka Vukovića, ali navodno je on razotkrivao nepravilnosti dugogodišnje vlasti, ali evo spalili su njega jer je naštetio ugledu Omiša, a ne onoga koji je možda radio te stvari. Je li se Hrvatska dovoljno promijenila? Ko će biti naš krnje je vaše pravo pitanje. Ja bih rekla da je novinari zaista trebaju biti stup vlasti, onaj koji će, ali nije posao novinara da otkriva korupciju. Imamo političke institucije, imamo ljude koji su profesionalno plaćeni za to da jednostavno se bore protiv korupcije. Ono što nama treba i ono što Transparency očekuje, to je novi državni odvjetnik koji će imati beskompromisnu borbu protiv korupcije od lokalne do nacionalne razine, bez obzira o kom se radilo. O Peri, Janku ili premijeru ili predsjedniku države ili bilo kom drugom. Samo tako ide pa naprijed. Mislim da je ovo dobro za zaključak. Hvala vam lijepo što ste sudjelovali u ovoj raspravi. Dakle, ako se ništa nepredviđeno ne dogodi, presuda će biti pročitana za točno 12 sati. Ovo je bio Fokus, a vi budete sutra u to vrijeme, dakle u 10 sati, uz izravni prijenos na HRT-ovom 4. kanalu. Do tada, svima koji noćas mogu mirno spavati, ugodna večer i laku noć.